21. svibnja ove godine prilikom akcije Policijske uprave Zagrebačke nakon nereda, nakon utakmice Dinamo-Hajduk, priveden je i novinar gospodin Mate Prlić, suosnivač i dugogodišnji urednik dalmatinskog portala. Kolege novinari, njih 255, potpisali su jedan apel u kojem traže pojašnjenje njegovog privođenja i traže njegovo oslobađanje. Dakle, u svjetlu toga da evo mogu slobodno reći da i osobno poznajem i surađivala sam i sa gospodinom Prlićem dugi niz godina na jednim društveno korisnim projektima u kvartu u kojem zajedno živimo, dakle poznavajući njega osobno, a videći i pitanja koja se razvijaju na društvenim mrežama, debate koje se vode o njegovom uhićenju, ovim putem ili dakle pitanja koja su otvorena su dakle je li gospodin Mate Prlić priveden nakon što je mirno izašao iz auta da vidi što se događa, postoji li u istražnom zatvoru još hrvatskih građana koji su se našli u krivo vrijeme na krivom mjestu i dakle nisu na niti jedan način sudjelovali u nasilju i nemirima koji su se dogodili iza utakmice i dakle i koje se to djelo očekuje, ponavljanje tog djela da je gospodin Prlić zadržan u istražnom zatvoru. Dakle, to su neka pitanja koja se ponavljaju, na neki način je poljuljano povjerenje u policiju i postupanje policije i opravdano se, ja bih rekla, i svi skupa i cijela javnost pita u konkretnom ovom slučaju je li možda došlo do prekoračenja ovlasti policije. S tim u vezi postavila sam zastupničko pitanje ministru Božinoviću da odgovori na ta pitanja i da dostavi sve dokaze, snimke, ako postoje nekih nadzornih kamera koje bi rasvijetlile ovaj cijeli slučaj i na kraju krajeva vratile povjerenje u policiju. Evo to.